10 minuta je premalo da bi u njih smjestili 4 godine. Cijeli dan je malo da bi u njemu pogledali sve video uratke koje smo snimili. Tjedan je kratak da bi u njemu ispričali sve priče i bisere koji su obilježili naše 4 godine. Vrijeme nam je brzo prošlo. Redali su se test za testom, tjedan za tjednom, mjesec za mjesecom i eto nas na kraju. Mada se uz nas, kao i druge jezičarske razrede, uvijek vezao pridjev glupi jezičari, mada nikada nismo bili dobri kemičari i matematičari, vjerujemo da nismo najgori. Iza sebe, u našoj školi, ostavili smo trag koji će uvijek postojati. Snimili smo 2 DVD-a na njemačkom, održali smo prezentacije u Zagrebu, ispekli i prodavali kolače za dan kruha. Trudili smo se i sudjelovali u svim aktivnostima koje su nam nudili. Pratili smo sve događaje u školi, odlazili na predstave, družili smo se izvan škole, ljetovali zajedno i odlazili na izlete. Za blagdane smo se darivali, za svaki maskenbal maskirali, sudjelovali smo u sportskim natjecanjima, oslikavali smo pjesme i slagali dadaističku poeziju. Naše profesore smo voljeli, a ako smo nekada nekoga uvrijedili, nije nam bila namjera. Nikada nismo igrali podlo. Koliko nam je drago, toliko nam je žao što vas napuštamo. Svi vi, dragi profesori i prijatelji, uvijek ćete biti dio naših najljepših srednjoškolskih uspomena.